Dobar dan, draga deco. Danas ćemo iz bosanskog jezika da radimo pjesmicu Bakine naočari, pjesnika Nikola Šop. Bakine naočari. S teškim konjima sad će večernja kola odvući iz doma mog sve stvari. Pusto je, još samo tinjaju nasred stola mrtve mi bake, mutne naočari. Koliko puta su bistro gledale u mene, na plemenitom joj nosu radosno drščući. Koliko puta tajnim suzama zamagljene, što je već svanuće, a još se ne vraćam kući. I nema me, i nema, a velika kola već gasnu i baka je sva u mraku i brizi. Niz hladne, ugasle očari, nasred stola, jedna suza još klizi. Preko bakinih naočara pjesnik je proživio čitav jedan život, sa radostima, brigom i tugom bakinom dok čeka unuka. A njega nema i nema. A već su predzorni sati i polako se gase zvijezde velikih kola. Čujmo još jednom kako to pjesnik nježno i sa malim kajanjem kaže: niz hladne, ugasle naočari, nasred stola, jedna suza još klizi. Čija je to suza? Šta mislite? Da li je to bakina ili dječakova? Nikola Šop rođen je u Jajcu 1904. godine, a umro u Zagrebu 1982. godine. U pjesmama najčešće piše o svijetu svoga djetinjstva. Domaći zadatak: naučite pjesmicu Bakine naočari na pamet i pripremite se da je dobro recitujete. Hvala vam na pažnji i prijatno.